Navijačka skupina pulskog nogometnog prvoligaša NK Istre 1961 Demoni jučer je na pulskoj rivi priredila pravi vatreni spektakl uz bakljadu i vatromet i na taj način obilježila 30. godišnjicu svog postojanja. Na svom Facebook profilu oglasili su se sljedećom objavom. Danas obilježavamo 30 postojanja naše grupe, 30 ponosa i zajedništva. Ljubav prema Istri i Puli nikada nije prestala bez obzira na sve. Ljubav prema zeleno-žutima vodila nas je kilometrima diljem Lijepe naše bez obzira na rezultate. Ljubav prema grupi držala nas je na okupu sve ove godine bez obzira na trnovit put koji je bio pred nama, jer to je život koji živimo. Osim bakljade i vatrometa, dio je grada ukrašen zeleno-žutim oznakama Demona i Istre, a osvanuli su i jumbo plakati. Vrhunac obilježavanja 30-godišnjeg postojanja biti će u subotu, kada u 29. prvenstvenom kolu na drzinu dolazi Rijeka, s kojom je Istra 1961 prije 30 godina također na drzini odigrala prvu službenu prvenstvenu utakmicu u Hrvatskoj nogometnoj ligi i tada su osnovani Demoni, kojima ovom prilikom čestitamo njihov 30. rođendan.